18 sati i 50 minuta, vrijeme je za Dnevnik RIT TV-a. U narednim minutama pogledajte. Vandalizam u Kastvu, pročelje obiteljske kuće tijekom noći i šarano kukastim križevima. Trovanje golubova, strašan prizor na Opatijskoj Slatini, u dva dana pronađeno 20 uginulih golubova. Umirovljenici u akciji, mali digitalni centri za građane treće životne dobi, javljali se i preko Skype-a. Demant optužbi. Uprava Kamea demantira pranje novca za albanske mafijaše i tvrde, primjer smo dobrog ophođenja s klijentima. Nacionalna izložba pasa. Brojni ljubimci, vlasnici i obožavatelji došli na svoje. Ovakva manifestacija mora biti češća. Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Nepoznati mladići pod okriljem noći šarali su pročelje obiteljske kuće u Čikovićima kukastim križevima. Vlasnik kuće ističe kako ovo nije prvi put, te da je i prije bio izložen prijetnjama. Ali ja sam ih vidio, oni nisu imali skale, nego sam ih, mislim se, kod svoje susede su ih upaskalile, ne? Mirna proljetna večer za obitelj Gašparac pretvorila se u noćnu moru. To je bilo u petak oko 22. Oko 10:30 sati su mi pozvonili na vrata. Ali ja nisam otvorio vrata, ja sam znao da u to vrijeme mene niko ne traži, jer i prije su znali to vrijeme zvoniti. Naš sugovornik brzo je reagirao, ali nije ništa mogao spriječiti. Tamo sam otišao gore, ne, ali su bile gitre zatvorene. Ne. Ja sam vidio njih oko 3-4, kako su ovdje odlazili, tu su bili. Onda su otišli k moje susjedi, tamo. S njima su razgovarali kao prijateljski, kada se znaju. Imao je vlasnik kuće ukrašene grafitima uvredljivog sadržaja i ranije sličnih loših iskustava sa susjedima. Uvijek jako neugodnih, počinitelji su dolazili i odlazili često. Otišli su u moje tu dvorište opet i vidim da ove nekog boga mrlja oko ovih vratiju. Tu su mazali sa nekako mašću su mazali. I gdje sam tu i brata garaža i ulazane. Onda sam ja otvorio vrata i rekao sam, šta vi tu radite, ne? A on mene kaže, šta hoćeš, ovo je Srbija, ovdje vlada SDP, dolje HDZ. Stjepan smatra kako je riječ o političkim provokacijama i aluzijama na njegovu stranačku pripadnost. Isto kad su bili izbori 4. prosinca, ne, tu su iznad garaže veliki plakat stavili, znate, ne, isto su trebali imati ljestve. Nisu oni mogli bez te ljestve gore staviti cigle, da mi to ne. A ističe sve počelo još prije 10 godina, sa također naglašeno politički konotiranim uvredama i prijetnjama uz neugodna iskustva. To je počelo poslije 2000 godine, kada je došao Mesić Račan na vlasti. Onda su oni počeli meni zvoniti, ne? Jedan put su mi kontejnere dovukli unutra, tu sve kontejnere su mi dovukli unutra, ne? I kaže, ti si HDZ, kaže, kako vi zate HDZ, mi znamo da ste HDZ. Zvao sam isto onda policiju te registrirala i onda su bili jedno vrijeme mirni. O posljednjem napadu obavijestio je i policiju koja je brzo reagirala i obavila očevid. Pismenim putem obratio se i gradonačelniku, no odgovora još nije dobio. Nakon svega proživljenog ostaju i dalje strah i neizvjesnost. Na Opatijskoj plaži Slatina u petak i subotu pronađeno je 20 mrtvih golubova. Nalazi se još čekaju, ali sumnja se na trovanje. Naime, uz mrtve golubove pronađeni su i komadići kruha sa crvenom supstancom. Prizor je bio strašan, Opatijci su zgroženi takvim činom. Ovi su prizori sasvim normalni na Slatini, ali ovih je dana, baš ovako, netko čini se otrvao 20 golubova. Užasna stvar. Teško je povjerovati da među nama žive trovači. Što? Inače ljudi hrane, ali ne na takav način. Bacaju većinom komade kruha koji su iskidani, a ovo je baš bilo pravilni oblici narezano. Mali komadići, kockice. Preko je zatečeno na dva mjesta, mješavina nekakvih starog kruha i sumnja na nekakav otrov koji je bio pomiješan s tim kruhom. Za mene to nije normalno, mislim. Čemu smeta golubovi ili nešto? Da li je to sa strane nešto, neko došao ili će? Ovako nešto nije dosad viđeno u Opatiji, a još uz činjenicu da se djeca svakodnevno igraju na Slatini. Jučer i danas, hvala Bogu, nije bio ni jedan, niti je bilo hrane. Izgleda se uplašali ti koji su radili. Sa mrtvim golubovima susreli su se mnogi u krugu Slatine. I čuo sam jutros isto od kolega iz parkova da su oni našli kod njih u parkovima tamo kod fontane i na onom dijelu.
Svi se nadaju da je ovaj prvi slučaj trovanja golubova ujedno i posljednji. To nije baš ugodno, pogotovo gledajte, Opatija je turističko središte i kad vidite na jednom mjestu jedno desetak uginulih ptica, baš nije ugodno. Zaista nije ugodno i nadam se da se neće ponoviti. Mrtvi golubovi odmah su otpremljeni u Opatijsku veterinarsku stanicu. Jedan dio je otišao na patoanatomsku analizu u Veterinarski zavod u Rijeku. Čekamo nalaze koji će nam biti dostavljeni. S obzirom da je bio petak, danas je ponedjeljak, danas smo otpeljali, odnosno odveli smo hranu koja je bila umiješana neka supstanca za koju mi ne znamo koja je. Na toksikološki nalaz će se još morati pričekati, a ukoliko se pokaže da su sve indicije bile točne i da se radi o smišljenom trovanju, tada će policija preuzeti stvar u svoje ruke. Grad Rijeka prepoznaje važnost informatizacije ljudi treće životne dobi, te kao nastavak projekta školovanja istih predstavljen drugi dio projekta e-Government for You, u sklopu kojeg su u 4 kluba u kojima se okupljaju starije osobe osnovani mali digitalni centri. Ovdje je Krimeo. Dobar dan, se čujemo, vidimo. Čujemo i vidimo se dobro. Čuti, educirati se te usvojiti nova znanja glavni je motiv projekta e-Government for You, koji je baziran na najboljoj europskoj praksi. Projekt e-Government for You je projekt u koji je grad Rijeka ušao prije godinu dana. Projekt se bavi digitalnim uključivanjem ciljanih skupina građana. Naše ciljane skupine ovdje u Rijeci su osobe starije dobi, osobe sa posebnim potrebama, zatim branitelji i žene koje su nezaposlene. Inicijativa opremanja klubova informatičkom opremom u sklopu kojeg su male digitalne centre dobili klubovi umirovljenika Belveder, Kozala, Krimeja, Zamet i Srdoči, oduševila je sve koji su sudjelovali u procesu realizacije. Ova inicijativa vrijedne pohvale svake za grada Rijeku, s obzirom da je grad Rijeka jedini u regiji trenutno iskoristio mogućnosti koje pruža Microsoft korporacija po određenom programu koji se naziva Microsoft Referrals program i samim time su omogućili, ja bih rekao, mirovnicima koji nemaju sredstava zajedno s nama, znači da koriste sve mogućnosti naše tehnologije. Ovo je korak naprijed. Informatizacija u klubovima za starije, vidimo kakav je bio dobar odaziv i vidimo kolike su još mentalne sposobnosti naših starijih sugrađana. A da su njihove mentalne sposobnosti što se tiče informatizacije zaista vrlo dobre, uvjerili smo se i sami. Mi smo digitalni centar Krimeja, a vi se izvolite predstaviti. Mi smo digitalni centar Belveder, dobar vam dan. Ako nas vidite. Taj projekt je zaista dobar za nas umirovljenike. Ja moram reći kao generacija koja je počela učiti s onom tablom i kredom i spužvom, da je to veliki, jako velik napredak i ne bi trebali ljudi starije dobe da se plaše toga. Oni su svi jako entuzijastični oko toga jer to im je jedna prilika evo, da nauče i osnovne te informatičke vještine, da nauče i Facebook i Skype. Sa njima je zanimljivo sve, zašto? Jer većinom od svojih unuka to vide, oni žele participirati ako nisu u radnom procesu i sa svojom djecom, ali žele participirati u životu svojih unuka. U sklopu projekta predviđeni su besplatni informatički tečajevi, a do 2013. do kada je predviđen njegov završetak, provešće se još brojne aktivnosti sa ciljem što boljeg socijalnog uključivanja naših starijih sugrađana. Taxi Cameo u posljednje se vrijeme našao na crnoj listi mnogih riječkih medija, gdje se pod povećalo stavilo radno vrijeme i kvalifikacije vozača, te postoje čak i optužbe da se u toj taksi službi pere novac od albanske mafije. Uprava Camea demantira sve navedeno, te ističe da su oni taksi služba koja već nekoliko godina postavlja kriterije dobrog ophođenja s klijentima, te nude najnižu cijenu usluga na tržištu. Od 2006. Taxi Cameo stvorio je konkurentnost na riječkom tržištu. Zaposlenih 45 vozača na tom području napravi više od 70.000 vožnje mjesečno, što je zasigurno trn u oku mnogih gradskih taksija koji su lažnim iskazima pokušali ocrniti ovu taksi službu, ističu iz Camea. Normalno da inspekcije podsjećuju svaku firmu da vide da li je s tim radom firme sve u redu, s time da smo imali napise u novinama od nekakvih, nazovimo ih, konkurenata, iako nisu konkurenti, posjetili su nas
kao što vidite, još uvijek radimo. Većina je u kvalifikaciji, znači vozač motornog vozila, s time da i ovi drugi koji nisu, već su upisani u škole. Unatoč poskupljenju benzina, cijene njihovih usluga ostale su iste, a što se tiče radnog vremena vozača, naglašavaju da tu nema mjesta nepravilnostima. Cijena ostaje ista koji do sad, 20 kuna do 5 km, s time da i korisnici naših kartica koje besplatno dijelimo imaju i 20% popusta, što iznosi onda 16 kuna. Radimo posle sati, jedan vikendom zna biti malo duže zbog povećanog prometa, i znači dva dana po prve smjeni, dva dana druga, dva dana noćna smjena, posle sati i dva dana slobodan. Njihove poslovnice osim Rijeke protežu se i na Zagreb, Osijek, a odnedavno i Pulu, a ono što ih zasigurno izdvaja od ostalih je osjetljivost za socijalno ugrožene. Naša tvrtka s direktorom na čelu uvijek je osjetljiva kad je o tome riječ, tako da smo mi i sponzori, to jest donatori udruzi cerebralne paralize Rijeka, tako da vozimo njihove štićenike za sve potrebe, znači da li je škola, da li je bolnica ili samo nekakvi liječnički pregled. Također smo i sponzori, odnosno donatori na dom Ivane Brlić-Mažuranić za nezbrinutu djecu. Njihov je cilj u ovo vrijeme najveće krize učiniti da taksi ne bude privilegija. Da budemo dostupni svim našim građanima, ono što se kaže, cijelu godinu, a ne samo za turiste da vozimo. Stanje po pitanju sigurnosti cestovnog prometa na području županije povoljno je. Policijska uprava bilježi smanjenje broja prometnih nesreća i poginulih, a sve kao rezultat brojnih preventivno-represivnih mjera. Rečeno je na redovnom županijskom preskolegiju, na kojem je jedna od tema bilo i ograničenje brzine na obilaznici od Orehovice do Škurinja. Policijska uprava postojeće ograničenje od 60 km na sat drži nerealnim i dok se to ne riješi, nema namjeru naplate kazne. U posljednje 4 godine na županijskim cestama pozitivan trend smanjenja prometnih nesreća i broja poginulih, ipak i dalje najrizičnije skupine su motociklisti, pješaci i mladi vozači. 2007. godine smo imali 55 poginulih na području naše županije, a to je sa završetkom prošle godine palo na 34 osobe. No ono čime Županijski savjet za sigurnost cestovnog prometa nije zadovoljan jest odluka o smanjenju ograničenja brzine sa 70 na 60 km na sat na dionici Orehovica-Škurinje. Perceptivna brzina otprilike na toj dionici između Orehovice i Škurinja, mi smo to i utvrdili sa uređajima, je između 80 i 90 km. Znači daleko više nisu se uvažili tehnički elementi ove brze i suvremene prometnice koja je i po broju prometnih nesreća možemo sigurno reći suvremena i sigurna prometnica. Stoga idu na reviziju ove odluke jer između ostalog dionica je i dobila uporabnu dozvolu pri brzini od 70 km na sat i dodaje kako ne namjeravaju vršiti kontrolu brzine dok se ograničenje ne vrati na staro. Što se tiče ostalih točaka sa preskolegija, iz županije obavijest o produženom radnom vremenu odjela za graditeljstvo. Najvažnija promjena je ta da je srijedom produžen rad upravnog tijela, odnosno naših ispostava i kompletnog upravnog odjela za graditeljstvo i zaštitu okoliša do 18 sati. Peti sajam poslova danas je održan u Narodnom učilištu na Školjiću, gdje su osim nezaposlenih prošli i brojni školarci koji se tek moraju odlučiti za buduće zanimanje. Osim budućih poslodavaca, na sajmu su se predstavile i brojne poslovne škole, dokazavši veliku potrebu za cjeloživotnim obrazovanjem, ali i prekvalifikacijom kako bi se popunila ona zanimanja u kojima nedostaje radnika. Mnogi zainteresirani danas su napravili kontakte s potencijalnim poslodavcima i dogovorili suradnju. Ponuda je malo jača, da, nego inače što je bila do sada. Jeste našli nešto za sebe? Ja ću se malo informirati, još ja sam tek stigla, pa ćemo vidjeti šta će biti. Pa ima dosta ova izbora i smatram da se može nešto naći i sviđa mi se nagradne igre koje imaju. Ja sam većinom primijetila da se nude tečajevi i ovako nešto, jako malo posla baš. Evo, tek smo došli sad prijatelji, ja, tako da još moramo se malo poznati sa situacijom. A ove godine bilo je više posjetitelja nego lani. Pa noviteta ima samo utoliko da imamo više poslodavaca, manje obrazovnih institucija, znači težište je na ponudi radnih mjesta baš od poslodavaca.
Pa jako smo zadovoljni. Prvenstveno smo zadovoljni što je već izgleda to postala primjer naše dobre prakse, znači ožujak je tradicionalno mjesec sajma poslova. Ove godine imamo veći broj poslodavaca nego prošle godine, što je intencija, bez obzira što ne umanjujemo time važnost ni obrazovnih ustanova ni institucija. Ali imamo veći broj poslodavaca, imamo par novih poslodavaca, ponavljaju se isti, znači da su zadovoljni rezultatom. U svakom slučaju željeli bismo da se otvore neke nove mogućnosti, to je težnja svih nas, pa tako i nas u županiji, pa evo, ovo je jedan od načina. Ali čini mi se kako već i peta godina ove manifestacije, da već ljudi znaju, da imaju informaciju i da i zovu i nas, evo i pitaju kad će biti sajam, od kada do kada, tako da je, mislim da je i medijski dobro popraćeno i efekt je onda automatski bolji. Efektom su zadovoljni i poslodavci. Zainteresiranih imam, radili bi u principu svakakve poslove, tako da što god da je otvoreno, samo da mogu raditi kod nas. Uz velik broj nezaposlenih, mnogi bi radili sve što im se ponudi, stoga velik odaziv posjetitelja i nije iznenađenje. Nakon niza godina u Rijeci su se ponovno okupili brojni obožavatelji pasa i njihovi ljubimci iz Hrvatske, ali i okolnih zemalja, koji su jedva dočekali ponosno se pokazati pred brojnim gledateljima i fotoobjektivima. Rijeka je ovom izložbom pasa dokazala kako se ovakva manifestacija mora i češće održavati, jer je prijavljenih sudionika bilo preko 500. Uzgajivači i vlasnici pasa ovu su izložbu dugo iščekivali. Ovdje manifestacija samo je opravdala naše razmišljanje da je našem gradu definitivno ponovno potrebna izložba pasa. Naime, nakon 1994. godine Sportski kinološki klub Rijeka odlučio se ponovno aktivirati na ovom polju, pa smo evo tako pristupili organizaciji. Nacionalnoj izložbi pasa svih pasmina prijavljeno je 566 pasa, 116 različitih pasmina, s obzirom da neki dolaze iz udaljenih zemalja, izložba je poprimila internacionalni karakter. A izlagači dolaze sveukupno iz 12 različitih europskih zemalja, a između ostalog izlagač čak iz Norveške. Pse su ocjenjivali domaći i inozemni suci. S obzirom da je ovo prva izložba nakon pauze od 18 godina i da je ovo samo nacionalna izložba, znači nije internacionalna, ovaj broj pasa od blizu 560 je zaista impresivan, pogotovo što se radi još od 116 pasmina koliko sam upoznat i što je veoma internacionalnog karaktera. Psi su odlični, ima najboljih pasa na cijelom svijetu. U ovom trenutku sigurno najbolji psi u Europi koji dolaze iz bloka zemalja Istočne Europe, tako da sam privilegiran ovih dana. Da danas imamo specijalnu izložbu Dobermana na kojoj je prijavljeno respektabilnih, opet ponavljam, 53 psa koje sudi vrlo poznati ugledni sudac gospodin John Hull iz Engleske. Tako da znajući u stvari i koji su psi otprilike prijavljeni, obzirom sam vidjela te izlagače, vjerujem da će tamo biti vrlo žestoka konkurencija. Žestoka konkurencija pala je u drugi plan pored mnogobrojnih psećih vrsta. Naša su dva psa, da. I mogu reći da smo, evo ovo nam je treća izložba, bili smo u Zagrebu i Ljubljani i mogu, evo tvrdim da je ovo do sada meni najbolje organizirana izložba, znači u našem gradu, iako smo zadovoljni s organizacijom. A imamo Candy, kujicu koju smo prije dva tjedna uzeli iz Nojine Arke iz Zagreba. Vidjeli smo na emisiji Kućni ljubimci i tražili su domitelja. To je pas koji je bez noge i pas koji je bez oka i niko je nije htio udomit i tako. Ne mogu reći da smo se sažalili, nego nam se sviđala kao pas. Cijela izložba imala je i ekološki karakter. Ovi naši broševi, to je takozvani broš za koš. Znači, ovaj moj broš napravljen je od vrećica za pseće kakice. I evo, ja sam evo recimo razmontirala već do sada svoja dva broša, čisto u ekološke svrhe. Tako da želimo isto tako izaći odavdje sa jednom porukom našem gradu da smo prostor ostavili jednako čist kao što je i bio kada smo u njega ušli. S obzirom da su izlagači bili veoma osviješteni kad je riječ o brizi za svoje ljubimce, vjerujemo da podržavaju i ekološku akciju, kao i izložbu pasa koju svi željno iščekuju i do godine. Nakon punih 4 mjeseca navijači i igrači Rijeke napokon su dočekali pobjedu. Golom Krajlaha s bijele točke osvojena su 3 vrlo važna boda u borbi za prvoligaški opstanak. Bodovi se pišu, igra zaboravlja. Igrači su za trud i želju zaslužili na kraju i pljesak malobrojnih navijača. Rijeka je upravo za taj jedan gol bila bolja od gostiju Zaprešića. Čestitam Rijeci na pobjedi. Želim puno sreće i treneru i igračima. U daljem nastavku prvenstva nama preostaje definitivno borba do zadnjeg kola.
nadam se da ćemo smoći snage da izađemo iz ovoga u šta smo se ipak većim dijelom sami doveli. Nije domaćem treneru nimalo lako bilo nakon poraza od Hajduka pripremiti ekipu za vrlo važnih 90 minuta. Bilo je jako malo vremena poslije Hajduka i za neki rad. Pretežno smo se bavili regeneracijom i vjerujem da smo kupili 7 dana da pokušamo poboljšati neke stvari koje nismo radili dobro. A kažem, što se tiče same utakmice, sigurno da ona nosila jedan naboj, pa je bila dosta i rastrgana i nervozna i to su takve utakmice. Izuzetno sam zadovoljan sa ovim bodovima. Kao i protiv Splićana, i u jučerašnjoj utakmici blistala je nova mlada zvijezda Kantride Ivan Močinić. Ljubimac navijača dobio je pregršt pohvala. Mislim da treba pustiti ga, ne treba neko breme stavljati, ali ja sam stvarno zadovoljan. Kažem, ne samo u fazi napada, nego u fazi obrane, radan je i sigurno ako bude, on je pametan dečko, čeka ga velika budućnost. Iznenađenje je bilo i zastavljanje veznjaka Fenana Savčinovića i sastava, za svih osim za trenera. On i bilo ko drugi mora igrati onako kako mislim da bi trebao igrati. A kažem, ja ću ovih dana, imat ćemo i jednu prijateljsku utakmicu između, gdje ću imati svoje zahtjeve i nadam se da ako odgovorim mojim zahtjevima, ja igrat ću. Pred Rijekom je nekoliko dana pripreme za novi težak ispit, gostovanje u Puli kod uvijek nezgodne Istre. I još samo vremenska prognoza. Pretežno sunčano i ugodno toplo bit će sutra, ali i u ostatku tjedna. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadnjak, na Kvarneru bura. Sve do kraja tjedna bit će sunčano i sve toplije, a lagani porast na oblake tek za vikend. Biometeorološke prilike povoljne, a rast će indeks štetnog UV zračenja. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u prvom dnevniku RI TV-a. U nastavku pogledajte emisiju Hrana i vino, vidimo se u 22 sata, no napominjemo da dnevnik RI TV-a možete pogledati i na Facebooku. Dovoljno je da u tražilicu Facebooka upišete dnevnik RI TV-a. Doviđenja!